Dobar dan svima. Evo, danas je dan kada hrvatski građani odlučuju kojim smjerom da Hrvatska ide u budućnosti. Dan izbora za Hrvatski sabor je trenutak kada svi trebamo iskoristiti svoje biračko pravo. Veselim se da danas veliki broj naših sugrađana sudjeluje, bilo bi drago da ih bude što više. Vidim da su i ovdje na biračkom mjestu sve bile biračke mjere i preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i državno povjerenstvo u potpunosti poštovane. Mislim da je to dobro. Demokracija podrazumijeva da se građani očituju. Danas je trenutak kada imamo taj veliki susret sa voljom naroda. Veselim se odabiru naših sugrađana i našeg u radu za